moje Makarsko more. Neću te zaboravit moj. Tu će piju ja i srde. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Evo nas na početku još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja koja su obilježila protekla dva tjedna. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili. 18 godina zadovoljstva kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel Makarska u Dubrovačkoj 35 pronaći ćete bogati asortiman opreme za ugostiteljstvo, sitnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. Supermarket Apfel Dubrovačka 49 omogućava vam svakodnevnu kupovinu artikala za domaćinstvo. Svježe voće i povrće kao meso i ribu koji zaokružuju ponudu roba i proizvođača iz domaćeg kraja. Današnju emisiju otvaramo prilogom s proslave Dana domovinske zahvalnosti, pobjede i hrvatskih branitelja. Noć uoči Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja u Makarskom se Arbunu održao veliki koncert na kojem su nastupile klape s Makarskog primorja. Šesta po redu tradicionalna noć klapa publici je priuštila nezaboravnu večer dalmatinske pisme. U cjelovečernjem programu nastupile su sve generacije klapskih pivača, od veterana iz Srdele i klape Makarska, pa sve do mlađih vokalnih snaga Garbina, klape Marina, Fioreta, vokalne skupine folklornog ansambla Tempet, dok su svojim nastupom ovaj susret uveličale i članice Gradskog zbora Makarska. Program je vodila Žana Šulenta, nepotrebno je spominjati kako je i ove godine prostor pred Arbunom bio pretjesan za sve ljubitelje klapske pisme koji su u odlično organiziranoj klapskoj večeri započeli proslavu ovog praznika koji slavi pobjedu, domovinsku zahvalnost i hrvatske branitelje. Polaganjem vijenaca na spomeniku hrvatskom branitelju i prvom hrvatskom predsjedniku Franje Tuđmanu otpočela je proslava Dana pobjede, domovinske zahvalnosti i hrvatskih branitelja. U službenom dijelu proslave počast su odali predstavnici gradske vlasti, udruge proizašle iz Domovinskog rata, političke stranke, predstavnici crkve i društvenog života. U večernjim satima na zatvorenoj Makarskoj rivi održan je svečani koncert na kojem je brojnu makarsku publiku na pozornici smješteno ispred općine zabavljao poznati rokerski bend Psiho Modo Pop. U susjednoj općini Baška Voda također je priređen bogat cjelodnevni program kojim su se odazvali brojni baškovođani i njihovi gosti. Promenadnim koncertom baškovoške glazbe započela je proslava ovog možda i najvažnijeg praznika. Svoj doprinos dali su i baškovoški motoristi karuselom oko mjesta. Veliko zanimanje okupljenih izazvali su i padobranci koji su s hrvatskim zastavama slijetali na zacrtano mjesto. Za večernji program pobrinuli su se popularne gazde, a nije izostala ni čestitka načelnika Joška Roščića. Dragi prijatelji, Hrvatice i Hrvati, svi građani Lijepe naše kojima je Lijepa naša u srcu, čestitama najveći datum u povijesti Hrvata, čestitama Dan državnosti i Dan pobjede. Proslava ovog možda najvažnijeg datuma u hrvatskoj povijesti završena je velikim vatrometom na Baškovoškoj rivi. Unatoč lošim vremenskim prilikama, općina Baška Voda i ove sezone postiže zavidne turističke rezultate. Nešto više o tome rekao nam je direktor turističke zajednice Baška Voda, Ante Jurišić. Pa evo, na vrhuncu turističke sezone, na Dan pobjede 5. kolovoza, na području općine Baška Voda odmara se nešto više od 11.300 registriranih turista, što je za 2% više nego na isti dan prošle godine. Inače, u srpnju također na području općine Baška Voda, kad se sve sabralo, također bilježimo 1,5% više noćenja, što najviše možemo zahvaliti boljem ostvarenom rezultatu u kampu Baško Polje. Kad gledamo proteklih 7 mjeseci, znači više od pola godine, turističke godine na području općine Baška Voda,
zabilježeno je više od, znači, 3,3% više noćenja nego lani, ili 80.000 posjetitelja ostvarilo je gotovo pola milijuna noćenja. Inače, može se vidjeti da je na vrhuncu sezone po tome što je plaža prepuna, nalazimo se na plaži Nikolina, inače jedinoj plaži s plavom zastavom na Makarskoj rivijeri, a upravo smo danas imali i demonstraciju rada spasilačke službe, znači spašavanje utopljenika iz mora, da se vidi, da se ukaže zapravo na sigurnost i na potrebu opreza samim turistima, naravno ne samo onima na plaži, nego općenito da se vode računa o svojoj sigurnosti. Omiljeni kućni ljubimci odnedavno su dobili novo mjesto gdje sa svojim vlasnicima mogu provoditi vruće ljetne dane. Nekoliko mjeseci od pokretanja inicijative Makarska je napokon dobila prvu plažu za kućne ljubimce. Na predjelu Cvitačke tako su se okupili predstavnici gradske vlasti i ljubitelji kućnih ljubimaca koji su zajedno otvorili pseću plažu. Prema riječima svih okupljenih, u pitanju je malen, ali svakako bitan korak naprijed u uljepšavanju cjelokupne slike makarskog turizma. Dobili smo plažu koja je velika stvar za samu udrugu, za grad, turistički. Mi smo zadovoljni i jako, jako sretni. Zbog velikog broja gostiju koji još i prije putovanja prema Makarskoj pitaju što i gdje mogu sa svojim ljubimcima, ova plaža za kućne ljubimce mora što prije biti uvrštena u turističku ponudu grada Makarske. Čast da prvi probaju svoju novu plažu pripala je nekolicini kućnih ljubimaca koje su vlasnici doveli do Cvitačke. Od predstavnika gradske vlasti plažu je u društvu svog kućnog ljubimca posjetila i dogradonačelnica Lori Veličković, koja je izrazila zadovoljstvo ostvarenjem ove inicijative. Najprije što smo održali obećanje dano našim građanima da ćemo na dijelu gradske plaže predvidi dio za pse, normalno kao i sva druga bića, i njima moramo omogućiti da koriste more, da imaju svoj dio plaže, i mislim da smo na ovaj način obogatili turističku ponudu. U sklopu Makarskog kulturnog ljeta prošlog je četvrtka održana 21. tradicionalna noć Kalalarge. Kao i svake godine do sada, program je započeo nastupom makarske gradske glazbe, a duž cijele Makarske najpoznatije ulice smjestili su se brojni štandovi s dalmatinskom hranom, suvenirima i unikatnim nakitom. Program se održavao na dvije pozornice, od kojih je jedna bila postavljena kod Kažićevog trga, dok je druga bila smještena kod Starog mlina. Pod voditeljskom palicom Žane Šulente na istočnom dijelu Kalalarge nastupili su Klapa Sveti Juraj Hrvatske mornarice i sopranistica Žana Marendić-Bučević, koju je Haris Lodre pratio na klaviru. Na pozornici kod Starog mlina nastupile su klape Makarska Srdela Garbin, vokalna skupina folklornog ansambla Tempet i gradski zbor Makarska, dok je program vodio svestrani glumac i zabavljač Lorenzo Laušić. O postanku imena i stanovnicima Kalalarge govorio je Marino Srzić, koji je naglasio kako su stanovnike ove ulice povezivale tri stvari, i to su skandali, pisma i spiza. Na brojnim štandovima su se između ostalih predstavili i turistička zajednica grada Makarske, gradska galerija Antuna Gojaka i gradski muzej, dok je u sklopu programa slikarica Desa Marijata održala izložbu Kako ljubavi priči. Ovogodišnja noć Kalalarge uistinu je oživila tradiciju dobrih starih vremena i podsjetila na nekadašnji sjaj ove najpoznatije Makarske ulice. Prošlog petka pozornica Makarskog ljetnog kina bila je rezervirana za nastup najpoznatijeg hrvatskog ansambla, koji već godinama održava turneje po hrvatskim i svim zemljama u kojima žive naši sunarodnjaci. Ansambl Lado iz Zagreba pred solidno ispunjenim gledalištem Makarskog ljetnog kina predstavio se tradicionalnim plesovima uz pjesme i instrumente koji su specifični za regije od Međimurja do Dubrovnika. Koliko su gledatelji uživali u nastupu ovog uspješnog ansambla, koji bilježi uspješne nastupe gdje god se pojavi, govori pljesak i ovacije oduševljene makarske publike. Unikat.
Prošlotjedno nedjeljno večer već je standardno rezervirano za 10. okruglo izdanje Tributu Dado Slivar. Koncert u čast prerano preminulog talentiranog glazbenika okupio je brojna imena makarske glazbene scene. Smoothie, Kind of Blue, Reserve, Spiridon, Žana-Marie Lalić, Žablji Batak featuring Mira Zenčić i Dragana Čović, Taras Buljba, All Star Band featuring Klaudija Vuković, glazbenici su i bendovi koji su nastupili u čast Dadi Slivaru. Osim brojnih glazbenika u prekrasnom ambijentu Mletačke česme, zahvaljujući DJ-u Zoranu Spajiću koji je pokrio više vrsta glazbenih žanrova, održano je jedno od najboljih i najposjećenijih izdanja u čast jednom od najtalentiranijih glazbenika s Makarske rivijere. Iako ovaj tradicionalni koncert grad u Makarskoj nije bio na prioritetnom mjestu, pozitivna energija i trud pojedinaca dokazu kako stvari uz puno truda i elana mogu ipak ići na bolje. Tučepski kuc i dalje blista svojim novogodišnjim programom kojeg nisu uspjele pokvariti niti loše vremenske prilike. Treća u nizu kulturnih noći u Tučepskim zaseocima održana je u sridi sela. Brojni posjetitelji već sat vremena prije koncerta počeli su pristizati u ovo pitoreskno Tučepsko selo gdje se održao koncert istarskog kantautora Livija Morozina. Po dobrom starom običaju posjetitelje je u koncert prigodnim pozdravom i govorom na svoj humorističan način uveo organizator kuca Ivica Mijačika. Sam kantautor bio je iznenađen velikom posjećenošću te se tijekom prve pjesme zahvaljivao publici na velikom odzivu. Samo 10 minuta poslije uslijedila je lagana kišica koja je nažalost ispraznila pola gledališta dok su oni najhrabriji ostali i oživali u izvrsnom nastupu istarskog kantautora i njegovog pratećeg benda. Nakon uspješnog koncerta druženje tradicionalno nastavljeno po konobama ljubaznih domaćina dok se za spizu u velikom bronzinu pobrinio a tko drugi nego svestrani Vice Bušelić uz asistenciju Ive Čobrnića. Tradicionalna peta noć Makra prošle subote u Makarsko selo u podnožju Biokova privukla 100 posjetitelja koji su imali priliku uživati na koncertu jedne od najboljih pjevačica s naših područja. Za razliku od prijašnjih godina ovom je prilikom pozornica preseljena na puno intimnije mjesto bliže samom selu gdje su posjetitelji mogli uživati u najvećim hitovima Zorice Kondže i njenog supruga Joška Banova. Dovoljna je ljubav, prvi grijeh i Vrati ga more samo su neke od pjesama koje je Zorica Kondža uz pomoć publike izvela u sklopu svog bogatog repertoara. Kulmina čitavog koncerta bio je duet organizatora Noći Makra Matka Šabića i splitske pjevačice koji je izazvao oduševljenje i ovacije sviju koji su se ovom prigodom našli u Makru. Nakon uspješnog koncerta, kako to obično biva, druženje je nastavljeno ispred doma gdje su bogatu trpezu za sve goste osigurali makarski restorani Susvidi Peškera. O iznimnosti ovog sela svjedoči i ovaj posljednji kadar kojim je dočarana sva ljepota Makra koji nudi nezamjenjiv pogled na svjetla i obrise grada pod Biokovom. Prošlog ponedjeljka pred brojnom je publikom na Svetom Petru održana još jedna važna večer u sklopu Makarskog kulturnog ljeta. U velikom kazališnom hitu Ja tata Zagrebačkog teatra Exit mogli su uživati brojni Makarani i njihovi gosti dok o potražnji za ovom hit predstavom svjedoči podatak da je veliki dio publike čitavu izvedbu odgledao na nogama. Uloga uvodničara tradicionalno je pripala Ivici Mijačiki koji je najavio na dolazeće predstave Glembajevi i Škrtičina kao izložbu Igora Dragičevića. Nakon uvodnih riječi održana je iznimna predstava koja je u posljednje 3 godine obišla sve bitnije pozornice u Hrvatskoj i osvojila brojne strukovne nagrade. Dojmljiva priča o snalaženju jednog oca kojeg je odigrao Rakan Rošijadat u 70. minuta nasmijala sve koji su se našli na Svetom Petru koji se ponovo pokazao kao izvrsna prirodna pozornica. Zanimljivo je i to da je Makarska... Po njima najljepša je moja jela, Koncertom Paške klape Sol nastavljen je kontinuitet klapskih koncerata na trgu Tina Ujevića. Gosti s otoka Paga koji su poznati po čipci i siru pokazali su da vješto barata instrumentima i klapskim pjevanjem. Tijekom jednosatne klapske priče na večeri Makarskog kulturnog ljeta Sol je uz pratnju mandolina i gitara predstavila zanimljivi repertoar kojim je klapske zaljubljenike podsjetila na stare dalmatinske uspješnice. Osim tradicionalnih dalmatinskih pjesama klapa je predstavila i svoju autorsku pjesmu Mediteraneo da bi kraj koncerta bio u znaku domaćih pop hitova.
Uistinu uspješan koncert Paške klape pokazao se kao izvrsna uvertira na dolazećem klapskom festivalu uz pratnju mandolina i gitara, koji će se u Makarskoj održati krajem mjeseca kolovoza. Spektakularni makarski ljetni karneval ove godine dočekao svoju punoljetnost i to u najboljem mogućem izdanju. 17 maškaranih skupina čitav je program započelo na tradicionalnom mjestu u Makarskom Arbunu, gdje je vladala prava karnevalska atmosfera. Kad su se okrijepili slasnim gulašom i njokama što su ih pripremili hoteli Makarska, vesela je povorka predvođena gradskom glazbom krenula duž Makarske rive prema Kačićevom trgu, gdje je održan središnji dio karnevala. Tu su se maškarane skupine predstavile zanimljivim kostimima i veselim koreografijama, dok im je direktor turističke zajednice Tonči Lalić uručio zahvalnice za sudjelovanje na ovogodišnjem karnevalu. U bogatstvu maštovitih nastupa oduševili su skupine Brazil iz Krvavice, Svemirci i Župski gospari, Gusari, Rimljani, Hipiji, Anđeli, Makarski gusari, Pomladak Vatrenih, Veliki mali ljudi, animatori hotela Makarska i najveća skupina Ruf Reisen, koja broji 150 mladih Njemaca. Nakon što su se predstavili plesom i zanimljivom koreografijom, vesele su se maškarane skupine nastavile zabavljati na Makarskom trgu i obližnjim kafićima uz vesele ritmove grupe Adria. A ko u Makarskoj, to je svaki put veselo, uredno i nastavimo biti što veseliji i tako. Kako od nas